Jo, u ovim našim šumama nema ni pečurki, nema ništa, ne znam kako ću da preživim. Ništa, idem ja kući, ali ako budem samo znao put s kud sam stigao. Joj, moram da pratim putkaze one, da se ne bi izgubio do kuće. Češ ti, kolega? Daj mi reci, gdje je ovdje izlaz na glavni put? Hvala trođak, vidimo se. Odnekle mi je poznat rođak onaj, ali ne mogu sjetiti odakle. Pa ono je ubojica iz onih filmova. Oj, mama! Mislim da sam utekao. Aj, mama! Čekaj, zašto ja bježim od ubojice? Ja sam glavna uloga u ome filmu, ja ne mogu umreti. Zajebao sam se, ovo je film u kojem glavna uloga umire.